Kraj rođendanskih vijesti. Prije točno 5 godina, 30. travnja 2004. vijesti RTL-a gledali ste prvi put. Ubrzo su nove boje zavladale hrvatskim televizijskim eterom. Iza nas je 1826 emisija, deseci tisuća priloga, stotine javljanja uživo, isto toliko i zabavnih trenutaka. Vjerujem da smo vas jako dobro i nasmijali. Mojmira Pastorčić. Ovako je to izgledalo prije 5 godina. Dobro večer, ja sam Tomislav Jelničić. Dobra večer. Vježbati smo do duše počeli još ranije, skromno u podrumu. Sa mnom u studiju večeras je Tanja Tomić. S godinama smo svašta promijenili, naučili smo gledati u pravu kameru. Izvodili smo tenis. Modernizirali smo džinglove. Voditelji su postajali sve bolji. Nažalost, morali smo prilog prekinuti, no Bože moj, izvolite. Sa sve modernim frizurama. Za vijesti RTL-a. Predsjedništvo KSLS-a. No jedno se nikada ne mijenja, vijesti RTL-a oduvijek su najinformativnije. Marko, iako još sve neslužbeno, kakve ti informacije imaš? 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kako me ne čuješ? Čujem te. Čujem tebe sad. Samo sekundu. Naše voditelje ništa ne može zbuniti. Dakle... Dobar vam dan u vijestima. Pardon. Hoće li uskoro cijela Hrvatska živjeti nakon uvjerljivih pobjeda nad Belgijom i Srbijom, živjeti u Zagrebu? U Beograd, u Dubrovniku. Naši reporteri ponajprije elokventni. Samo malo, sorry. Činit ćemo u društvo Korištenja AIDS-a za sprječavanje kondoma. I čuli smo danas da vole onako pikati u stražnicu, Ne znam se i hoće li sutra u Sabor doći Branimir Šeks koji je u pritvoru. Sukobio s generalom, sa spornim generalom. U svom poslu ne prežemo ni pred kim i ni pred čim. Premijer Sanader. Ništa nas ne može izbaciti iz takta. Nemoj me dirat, molim te. Molim te, vani smo. Elitni gost, dakle onaj, neka bubica mi smeta. Golub će Profesionalnost nam je uvijek na prvom mjestu. Dok se u zemlji u ozračju napada i prijetnji obavljaju posljednje pripreme, Iračani koji žive izvan domovine već su glasovali. I za kraj vrijeme. Sutra će prevladavati sunčano, osobito na Jadranu. Više oblaka očekuje se u unutrašnjosti, ponajprije u Slavoniji. Ozbiljni smo i kad nismo u eteru. Čići zvone cijelu noć. I tako, bez greške, svaki dan 5 godina. Nije ni nama lako. Bilo je to sve, poštovani gledatelji, od danas. Nekad se čovjek izbuni na kraju. No hvala vam što ste bili s nama. Doviđenja. Uistinu nezaboravnih 5 godina, no tek smo počeli, na početak smo